Vukovarsko-srijemska županija i u 2024. nastavlja s demografskim mjerama koje su u proteklih godina, sudeći po odazivu, građanima itekako dobro došle. Jedna od tih mjera je i financijska potpora za pomoć obiteljima s četvero i više djece do 18 godina, za koju je ovih dana raspisan javni poziv. Nešto slično kao u 2023. godini, Vukovarsko-srijemska županija je raspisala javni poziv za obitelji sa četvero i više djece do 18 godina, dakle za pomoć obiteljima sa četvero i više djece. Uvjeti su uglavnom ostali isti kao i prošle godine. Ovaj javni poziv je prošlu godinu imao iznimno dobar odaziv, dakle imali smo 266 obitelji koje su kandidirale za tu mjeru i ostvarile pomoć. Vjerujemo da će isto tako biti i u ovoj 2024. godini. U kojoj je ukupan iznos sredstava na raspolaganju povišen na 350 tisuća eura. Javni poziv otvoren je do 6. prosinca, odnosno do utroška financijskih sredstava, a potpora će se dodjeljivati od 1. veljače do 31. prosinca, odnosno također do utroška financijskih sredstava. Isplate su mjesečne, dakle isplate su po 133 eura svaki mjesec. Nakon što se zaprimi kompletna dokumentacija, sastane se komisija i donese odluke. To je uglavnom jako brzo, svi naši korisnici to znaju i prošle godine nismo imali gotovo nikakvih problema. Nakon što smo zaprimili svu dokumentaciju, isplate ako dođu do 25. uglavnom idu za taj mjesec, ako dođu iza 25. idu za sljedeći mjesec. S tim da će prve isplate ići za mjesec veljaču. Iz županije su svjesni izdataka koje jedna više člana obitelji ima, stoga je prvenstveni cilj ove mjere podizanje životnog standarda i materijalnih uvjeta djece. Mi nemamo nikakvu iluziju da su ovo mjere koje će nekoga ostaviti na području Vukovarsko-srijemske županije, kao što smo već ranije razgovarali u više navrata, pa i na županijskoj skupštini, kao što sam naglasio, samo bi neke sveobuhvatne porezne reforme i neke druge mjere, prvo ljudima morate da rade, jel? Ostavile stanovništvo na području naše županije, a ovo su samo na neki način mjere kojima bi mi i pokušavamo, dakle ne samo kojima bi htjeli, nego i pokušavamo ostaviti ljude koji tu žive da imaju kvalitetu života koja priliči današnjem vremenu i današnjim uvjetima. A u uvjetima konstantnih poskupljenja i vremenu sve skupljih životnih troškova, svaka financijska potpora kućnom budžetu itekako je opipljiva. Sva sredstva koja su dakle iz okruga rada našeg odjela, dakle kompletne demografske mjere i mjere koje provodimo i u sportu, sigurno da dobro dođu. Naravno, mi bi htjeli kao i svi korisnici naših mjera i usluga da su ta sredstva i nešto veća, međutim ona su tolika koliko su doista u proračunu mogla se osigurati, s tim da svake godine, pa tako i ove godine u 24. imamo neki veći iznos sredstava nego u prošloj godini. Osim ove, jedna od najprepoznatljivijih mjera među građanima, navodi Meštrović, je i sufinancirani prijevoz studenata. Tu našu mjeru koristi gotovo 2000 studenata s područja Vukovarsko-srijemske županije i u kombinaciji sa mjerama Vlade Republike Hrvatske. Mi samo praktično doplaćujemo kartu Hrvatskim željeznicama. Mislim da smo postigli pun pogodak s tom mjerom, jer se sva djeca, gotovo svi studenti, ne gotovo, nego svi studenti izuzev onih koji putuju na neke autobusne destinacije, voze besplatno. Od ostalih demografskih mjera Vukovarsko-srijemske županije Meštrović izdvaja i financijsku potporu trudnicama s jednom ili nijednom obiteljskom plaćom. Svima onima koji ostvaruju pravo, jednokratan iznos je 500 eura. Dakle, pomoć trudnicama gdje jedno od supružnika ne radi, jel? Odnosno oba dvoje gdje ne rade, mi dajemo po 500 eura jednokratnu pomoć. Paket demografskih mjera proteklih je godina, podsjeća Meštrović, podrazumijevao i prehranu školske djece koju je županija sufinancirala u sredstva Europske unije, što je potom također preko EU projekta preuzela Vlada Republike Hrvatske. Iz županije ističu da nastavljaju i s provedbom drugih demografskih i ostalih mjera potpore, a građane će pravodobno izvijestiti o javnim pozivima i otvorenim natječajima.
Žetva je radost za svakog ratara. Još kada rodi zlatno zrno, sreći nema kraja. Prošle godine ga je bilo, ali niska otkupna cijena skinula je osmijeh s lica ovdašnjih poljoprivrednika. I naučili su oni da proizvesti nije lako i da je još teže naplatiti uloženo. No kada se u jednoj godini susretnete s tri elementarne nepogode i s bolešću, kao što je svinjska kuga, ne preostaje vam ništa drugo nego pokušati iznova zakoračiti. Kako? E, to je sada pitanje na koje mnogi nemaju odgovor. 2023. zaista izazovna i zaista teška, kao što ste rekli, za više grana na području županije, ne samo poljoprivredne, ratarske, svinjogojske. Znači, sve je zahvatilo. Ocjena dobra, ne mogu reći ni vrlo dobra, ni odlična, možda u nekim segmentima i lošija nego od očekivanog. Blago rečeno katastrofalna, jer ovako su nam izgledale njive nakon olujnog nevremena koje je gotovo uništilo i suncokret i kukuruz. Zbog olujnog vrkanskog vjetra najviše stradala suncokret i kukuruz. Smatramo, odnosno negdje se pokazalo zapravo da je žetva suncokreta i skidanje suncokreta bila i do 100% šteta, međutim u nekim predjelima zapravo kao da ih olujni orkanski vjetar nije dirnio, tako da smo na nekom balansu između suncokreta i kukuruza, možemo reći ne biti nešto pretjerano zadovoljni, ali opet mislim da smo uspjeli izvući najbolje što se u ovoj godini moglo očekivati. I s ovim plastenicima se poigralo olujno nevrijeme, gotovo ih je sravnilo sa zemljom. Šteta je bila 100%. A puni su bili roda. Da, nažalost, radili su osim ovih visokodohodovnih kultura i u plastenička proizvodnja i staklenička. Ulozi općenito u samu plasteničku proizvodnju su veliki, tako da su i štete odmah i pri tome velike. Koliko će se oni moći namiriti kroz registar šteta, Ministarstvo poljoprivrede ostaje nam za vidjet, ali ono što svakako apeliramo je zapravo da i prema županiji evo se pokaže koliko je zaista te plasteničke proizvodnje, da mi vidimo koliko zapravo mi možemo poticati kroz naše programe potpore poljoprivrednicima i upravo tu plasteničku proizvodnju. Rane se, rekli bismo, vidaju i svi oni koji su osjetili zube olujnog nevremena na svojoj koži, danas se polako podižu kao feniksi iz pepela. Ratarski dio, ukupno dugogodišnji nasad i obrtna stočarska proizvodnja je oko 25 milijuna unešena u registar šteta. Dio će se, kažem, namirivati svako iz resornog ministarstva poljoprivrede, iz agencije za plaćanje. Imamo naravno i mjere ruralnog razvoja, odnosno intervencije za dugogodišnje nasade su i bili. Tako da evo, nadamo se da će se uspjeti namiriti. Kao što se svi nadaju da će svinjogojci nakon svinjske kuge ponovno stati na noge i kako će se oporaviti i nastaviti proizvodnju. Prosvjedovalo se, negodovalo i tražilo rješenje. Što se tiče terena sa afričkom svinjskom kugom, evo stvarno možemo reći da je 5.12. bila potvrđena zadnja afrička svinjska kuga na području županije. Od tada smo evo čista zona, već sad duži period, tako da iz tih razloga smanjene su one restrikcijske mjere koje je Ministarstvo poljoprivrede propisivalo upravo za našu županiju. A dok ponovno svinje ne budu u objektima, što naravno svi koji su u procesu ove proizvodnje s nestrpljenjem čekaju, razmišlja se o tipskim objektima. U proceduri je Ministarstva poljoprivrede ovi tipski objekti za farme u kojima se nastojat će se na što veći način spriječiti daljnje prodiranje ponovo i pojavu afričke svinjske kuge na našem području. Mi smo tu da savjetujemo, pozivamo naravno naše svinjogojce da nam kažu da poprate taj upravo prijedlog Ministarstva poljoprivrede za tipske objekte. Što se pak tiče programa potpora u poljoprivredi s kojima svake godine izlazi Vukovarsko-srijemska županija, u ovo je osigurano 230.000 eura proračunskog novca. Javni poziv će biti otvoren već u veljači kako bi se novac što prije iskoristio. U ovim teškim vremenima kada cijene skaču u nebo, potporama se podupire poljoprivredna proizvodnja i pomaže ovdašnji poljodjelac. Jer ako već sebe rado nazivamo žitnicom Hrvatske, onda to ime u svakom segmentu agrara trebamo potkrijepiti i djelima. Iako je broj oboljelih od raka vrata maternice u razvijenim zemljama, uključujući Hrvatsku, u opadanju, prema procjenama Globkena za 2020. godinu, rak vrata maternice još uvijek zauzima visoko četvrto mjesto po učestalosti i smrtnosti kod žena diljem svijeta. Unatoč napretku, Hrvatska i dalje bilježi nova oboljenja svakodnevno s jednom dijagnozom dnevno i smrću jedne žene svaki treći dan.
Svake godine prema podacima Međunarodne agencije za istraživanje raka oboli više od 600.000 žena, preko 300.000 žena umre. Često se to radi i o ženama koje su mlađe od 50 godina, znači češće u odnosu na ostale oblike raka oboljevaju mlade žene. Uglavnom, zemlje koje su razvijene bilježe trend smanjenja pojavnosti i smrtnosti od ovog oblika raka, što se može pripisati i osviještenosti i prevenciji, međutim još uvijek je itekako prisutan u nerazvijenim zemljama i u zemljama u razvoju. Podaci iz registra za rak Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo otkrivaju da je u 2020. godini od invazivnog raka vrata maternice oboljelo 276 žena, a godišnje se dijagnosticira premaligna promjena visokog stupnja u 800 žena. U 2021. godini od posljedica te bolesti umrle su 122 žene. Cilj je da se osvijestimo da je jako važno brinuti o prevenciji, s obzirom da je rak vrata maternice jedan od najpreventabilnijih vrsta raka. Poznat je uzročnik nastanka ovog raka, isto tako su i dostupne mjere učinkovite prevencije, tako da se ne bi smjelo zapravo dogoditi da niti jedna žena oboli, a kamoli umre od ovog oblika raka. Kod karcinoma grlića maternice imamo jednu nevjerojatnu mogućnost koju nažalost kod većine karcinoma nema. Imamo, jer ne znamo njihov uzrok. A kod karcinoma grlića maternice je na našu veliku sreću poznat uzrok, pa ja bih rekla gotovo u 100% slučajeva. Statistika kaže negdje u 99,7% slučajeva da je uzrok karcinoma grlića maternice infekcija humanim papiloma virusom, takozvanim HPV-om. Dugotrajna infekcija visokorizičnim HPV-om prenesenim spolnim putem uzrok je raka vrata maternice. Iako se većina infekcija spontano povuče zahvaljujući imunološkom sustavu, kod nekih dolazi do razvoja premalignih bolesti koje, ako se ne liječe, mogu dovesti do raka. Činjenica da postoji cjepivo protiv humanog papiloma virusa, takozvano HPV cjepivo, ovu bolest, ovu malignu bolest stavlja, ja bih rekla, u posebnu kategoriju preventabilnih, visoko preventabilnih karcinoma, i to je ono što želimo i danas poručiti. I svaki puta kada obilježavamo dan mimoza, odnosno svjesnosti o karcinomu grlića maternice, da postoji mogućnost da tu bolest spriječimo pravovremenim cijepljenjem. Prevencija, odnosno cijepljenje, igra ključnu ulogu, a u Hrvatskoj se cijepivo primjenjuje od 2007. godine. Od 2016. je u redovitom nacionalnom programu cijepljenja za učenice i učenike 8. razreda osnovnih škola, ali unatoč tome redoviti ginekološki pregledi, uključujući papa test i HPV test, ostaju neophodni. Simbolima poput mimoza, koje su i nacionalni simbol prevencije raka vrata maternice, danas se šalje snažna poruka ženama da preuzmu kontrolu nad vlastitim zdravljem. Mimoza kao simbol izabrana je iz razloga što simbolizira ženu, simbolizira slobodu, simbolizira emancipiranost i osjećajnost. Pa mislimo da je to lijepo i iz tog razloga uvijek sa radošću organiziramo ovakve akcije. Poruka uglavnom ženama da vode brigu o svom zdravlju, da stave po strani one kućanske poslove i sve druge obaveze i da obave preventivne preglede i da na taj način čuvaju svoje zdravlje, ali čuvajući sebe brinu i o svojoj obitelji i svojima bližnjima. Današnja akcija u Vinkovcima ne samo da širi svijest o ovoj ozbiljnoj temi, već i poziva sve građane da preuzmu odgovornost za vlastito zdravlje i zajednički doprinesu smanjenju oboljenja od raka vrata maternice.